Tako je, ništa nam neće ovaj dan pokvarit. Je oblačno, ali nema veze. Možda bi mogla i kiša. A što ćemo sad? Jesen je, mora padati i kiša. Ali bitno je da mi ovih dana zaista slavimo. Jer Zadrani su 6. listopada proslavili Dan obrane grada. Prisjetili su se početka listopada 1991. kad su bili u okruženju pod neprestanim granatiranjem bez struje i vode. Tim je povodom u gradskoj loži otvorena izložba Fotografija obranjeni grad i može se razgledati do 25. listopada. A uz ovaj današnji dan neovisnosti, Zadrani danas slave i blagdan Svetog Šime, svog zaštitnika. Tradicionalno odlaze u crkvu Svetog Šime, koja se nalazi u središtu grada i gdje se iznad glavnog oltara već 7 stoljeća čuva svečevo tijelo. Cijeli dan ondje se održavaju svete mise, a u 17 sati je misa s blagoslovom djece. A sad ćemo vas odvesti u Posedarje, gdje niče poseban križni put. Kamen je teško nekoliko tona, oblikuje lokalni kipar uz pomoć umjetnika i mladih iz mjesta. Na njima kleše biblijske motive i motive života u Dalmaciji. 7 dana po 8 sati marljivo juri kleše kamen. Nije onaj brački, već posedarski. A poseban je i motiv, kleše 4. postaju križnog puta. Kamen je težak 7 tona. Nema ništa ovog ovdje teškog, jer, dobro, neko misli da ako kamen, onda teško. A ne postoji tu tereta, težine, tu je... Radiš svoj posao, ovo što u stvari je. Ma nema tu ni izazova, tu samo treba raditi i uživati u tom. Prvu postaju isklesat će ideni autor neobičnog projekta. Svaku sljedeću jedan od stranih umjetnika. Najavljeni su dolasci kipara iz raznih zemalja, kao što su Slovenija ili Mađarska. Ovo će biti kao prva postaja. To je znači, on je osuđen na smrt, Isus. On će doći gore, križni put, a ovdje će doći jedna osoba, ženska, mislim, ona je naša domaćica. Križni put bit će dug 4 kilometra. Teško kamenje postavljat će se dizalicom, a trebao bi biti gotov do Uskrsa. Kamenje za umjetnike pripremaju dječaci iz okolnog sela, koji su pritom naučili tehniku špicanja. Moj zadatak da izravam ovaj kamen, a ostalo su drugi rade. A i nije baš toliko teško koliko se izgleda, ali što se mora, mora se. Treba pripremiti ukupno 14 postaja. Biće to najteži križni put na svijetu, jer neko kamenje teži više od 7 tona. A smisao znači da bi ljudi više vremena provodili na stare običaje, znači da bi išli u šetnje kroz brdo i tako to. Prvi kamen je gotov, a još 13 umjetnika treba dati svoj obol ovom neobičnom projektu, koji počinje u središtu Posedarja, a završava 4 km dalje na obližnjem brdu. I evo, prije nego se odjavimo, još jedna najava. Nacionalni park Paklenica ove subote slavi svoj dan. Predstavit će 3. broj časopisa kojeg izdaju, uručiti zahvalnice zaslužnima, a bit će organizirano i razgledavanje parka. Stoga evo, ako ne znate gdje ovog vikenda, posjetite jedan od naših najljepših parkova. Toliko za danas, ugodan dan, a onim sretnicima koji uz ovaj četvrtak ne rade ni sutra, sad već slobodno mogu reći ugodan produljeni vikend.